Odluku o tome kome će srednjoškolske i studentske stipendije biti dodijeljene u gradu donose na osnovu pravilnika koji je gradsko vijeće usvojilo prije nekoliko godina. Kriteriji su stavljeni u dvije, da kažem, kategorije. Jedna je izvrsnost koja se nagrađuje, a onaj drugi dio i drugi segment prilikom odlučivanja je, znači, socijalni status roditelja, odnosno obitelji, tako da smo pokušali naći najbolju mjeru između jednog i drugog i na temelju tih kriterija uz obavezu prebivališta na području grada Pazina i školovanja izvan Pazina, da pokušamo na taj način osigurati, znači, što kvalitetnije uvjete za buduće stipendiste. A studentski život nije nimalo jeftin. Pojasnio nam je to i riječki student Luka. Smješten sam u stanu, tamo živim kraj ZTC-a, znači putujem sa gradskim busom do gore, do kampusa. Koliko ti dođu svi troškovi mjesečno otprilike? Pa mjesečno, ajmo je 2,5 tisuća. Jer znači stanarija mi bude oko 100 eura tako nešto, onda još plus režije. I još plus to što trošim, znači tjedno, otprilike oko 200 do 300 kuna. Stipendija mu stoga itekako dobro dođe, iako ju potroši samo na hranu. A dobro dođe još jednoj Pazinki na studiju u Rijeci. Stanarina mi je oko 800 kuna, režije do 300 i sad na hranu otprilike 500 kuna mjesečno, tako nešto. Dakle, nemoguće je da ova stipendija sve pokrije, ali ipak dobro dođe. Tako je, da. Mislim, pokrije većinu stanarine, to je bar ono okej. Okay. Studenti koji su dobili gradsku stipendiju ove godine, iduće će morati tek dostaviti potvrdu o upisu u novu akademsku godinu, a kako Zavod za zapošljavanje gradu Pazinu ove godine nije dostavio podatke o deficitarnim zanimanjima, taj kriterij nije uziman u obzir prilikom raspodjele stipendija. Prijašnjih godina bodovi su se mogli dobiti i na temelju deficitarnosti.